Dobro jutro, dragi moji, nismo se dugo vidjeli, a evo moji dečki su poželjeli kiflice, pa ajde da ih napravimo. Znači, za dobre kiflice treba ćemo, na početku napravimo, uzmemo kvas, izdrobimo ga, uzmemo recimo približno jednu žličicu šećera, ja sam već pripremila. Uzet ćemo 2,5 deci toplog mlijeka. Ja ću staviti mlijeko, ne smije biti vruće, samo mora biti mlako, jel? Da se lakše diže. Ja ću ga staviti. Evo. Za to vrijeme uzet ću još 2,5 deci vode. Evo, približno tako. 2,5 deci. Stavit ću ovdje. I još ćemo staviti toliko mlijeka. Evo, mlijeko je toplo. Kao što sam rekla, ne smije biti prevruće. Ulit ću ga unutra, još jedan put promiješati i ostaviti da se digne. Ovaj recept za kiflice smo dobili od moje prijateljice Anice Živković iz Zagreba. Za ovaj recept će nam biti potrebno kilogram brašna i ja ga uvijek prosijem, tako da za to vrijeme dok se diže ovo, ja ću ga prosijati da ne bude grudvica, znači da bude fino, mekano. Znači kad se bude mlijeko i kvasac dignuli, tijesto brašna će već biti pripremljeno. Evo, sada nam se kvas dignuo. Kao što sam rekla, treba ćemo 1 kilogram brašna, 2 jaja, 2,5 deci ulja i taj kvas što smo stavili da se diže. Znači ja uvijek prvo stavit ću 2 jaja i sol, naravno. 1 žlica, dobra žlica soli. Stavit ću ulje. I sad ću staviti taj kvasac koji smo stavili da se diže. Ovo ga uvijek promiješam da ne ostane na dnu. Evo, stavit ću pola. Onda ću polako miješati. Za kiflice je jako važno da se dobro izrade. Znači moraš ih dobro izraditi i ostaviti da stoje barem pola sata, sat, da se one fino nadođu i onda raditi kiflice. Ako bude možda pretvrdo, možete dodati još malo vode, ali to je u bistvu po toj mjeri ja radim i ok je. Evo, sad ga uzmemo s rukom, zamjesimo. Evo, tijesto smo zamjesili. Sada ću ga pokriti i ostaviti, kao što sam rekla, jedno pola sata do sat, ovisno kako se bude brzo dizalo. I onda ćemo rezati. Evo, tijesto nam se lijepo dignulo, vidjeli ste kako lijepo izgleda. Sad ću ga staviti van i podijeliti ga na 4 loptice. I onda ćemo te 4 loptice opet dijeliti na nekih, na 2 ili 4, vidjet ćemo koliko bude veliko. Kiflice možete raditi, možete ih raditi male, možete ih raditi malo veće, možete ih puniti. Recimo moji dečki vole kad ih punimo sa ili salamom ili kulinom ili sirom. Ovaj puta sam rekla da ćemo napraviti samo, evo ovako, ja ću napraviti ovako, evo to je to. Ja ću ih dati na pola. Evo, tako. I onda ću tu polovinu dati opet na pola. To je približno tako. Znači imamo tu 4 loptice. I sad ću ja ih razvaljati jednu po jednu. I onda s rukom još možeš oblikovati.
Evo tako recimo približno. Onda ja uzmem ovaj ovako. Sad još na pola. Pa onda opet na pola. I onda recimo ja radim ovako. A sad, mislim, mi volimo malo veće. A sad komotno se mogu raditi, recimo da još ovako pola. Pa su malo manje. Recimo, ali isto neko voli manje. I onda evo recimo sad tu manju, ja je uvijek ovako malo razvučem još. I onda je samo ovako. Evo. Tako. I onda ih ređaš tu. Peći ćemo ih recimo 30 minuta na 180 stupnjeva. I to je to. A ako ih punite, onda kad ih tako razvlačite, jel? Znači kad se razvlače, evo vidiš, i onda tu recimo daš još čim hoćeš napuniti i isto tako samo lijepo zaviješ i evo, tako daš, složiš tu. Evo dok su nam se kiflice dignule, ja sam uzela jedan žutanjak i stavit ću dvije žlice mlijeka, približno tako, s tim ću premazati kiflice. Možda malo soli. Tako. To ću lijepo izraditi i onda ću s tim mazati kiflice. U međuvremenu sam pećnicu zagrijala na 180, tako da mi je topla, a dok damo ove kiflice peći, ove će mi se dizati ovako fino, da dobije lijepu boju. Gore ću posuti, kao što sam već rekla, ili lan, malo lana, malo sezama, imam ili suzam, imam i čija sjemenki, tako, a ne morate ništa. Ako možete malo i soli, ako one krupne, ako neko voli, šta volite. Ja sam te kiflice malo različite radila, tako da vidite da, inače ja kad radim su jednake, ali ih razdjeliš na jednake dijelove, ali sad sam pokazala da može biti i malo manji, malo veći, srednji, kako vam dođu, ali važna je kvaliteta. Evo sad ću jedan red posut sa čija sjemenkama, pa ću onda malo sa suzamom ili sezamom, kako ko kaže, zove, i lan. Pečnicu od 180 na 180 daću jedno 30 minuta, ali to se vidi kad su pečene, znači one moraju biti fino, tako jednu prekrasnu boju moraju dobiti. Evo, dragi moji, kiflice su napravljene, a da vidite kako su mekane, pogledajte ovo. Ko duša. Dobar tek. Do sljedećeg puta.